Ljudi su međuvremeno postali, neki su postali veoma moćni u novcu. Postali su moćni u nekom poznanstvu raznih imućnih ljudi. Neki su postali također porodični, imaju djecu, imaju porodice, imaju žene. Iz puno razloga. I ja njima ne zamjeram. A ja sam postao jedna budala. To je budala, ta jedna vrana, vi priča tamo kako je krao. Priča djeci kako krao, uči djecu da krade.